Dobar dan i dobro nam došli, dragi gosti, roditelji, prijatelji, djeco. Predivno vas je ovdje vidjeti u ovako velikom broju. Nismo se vidjeli dugo, godinu dana, ali u tih godinu dana mi smo bili jako vrijedni. To jest, bila su vrijedna vaša djeca i njihove odgojiteljice, koje su ovih godinu dana uvježbale jako puno pjesmica, plesova, igrokaza, recitacija. A samo jedan mali dio su pripremili da vam pokažu danas ovdje. A zašto danas i ovdje? E pa, odgovor na to pitanje daće nam naša ravnateljica Dječjeg vrtića Petrinčica, gospođa Nataša Vidović. Molim pljesak. Hvala Tamara. Dobar dan, dobrodošli. Ja molim ove roditelje, ako imaju gdje, slobodno se smjestite. Pa evo, na samom početku, prije ovog svečanog naših čina koji smo se pripremali ovih dana stvarno jako žurno i sa velikim iščekivanjem i sa srećom i sa ljubavlju, želim pozdraviti uvažene goste. Prije svega gradonačelnika i saborskog zastupnika gospodina Darinka Dumbovića. Predsjednicu Upravnog vijeća Dječjeg vrtića Petrinčica, gospođu Sonju Štefanić. Prodekana pri Učiteljskom fakultetu Odsjek Petrinja, gospodina Marka Badrića. Našu dragu suradnicu, logopedicu Logopedskog ureda grada Petrinje, gospođu Katarinu Matijević. Moram priznati i meni vrlo dragu nekad i radnu kolegicu, a to je ravnateljica Dječjeg vrtića Gubamara Glina, gospođu Andreju Kuzmić. I nadasve, pozdravljam vas, dragi roditelji, drage bake, dragi djedovi, stričevi, tetke, strine, sad da sve ne nabrajam. Želim vam reći da danas slavimo 63. rođendan. Vremenski period od 63 godine govori o našoj dugoj vrtićkoj prošlosti. Prošlost nam govori kakvi smo bili, kakvi smo sada i kakvi trebamo ostati. E sad, imati povijest znači imati tradiciju. Tradicija je odraz kvalitete. Posebno ako znamo da smo među najstarijim vrtićima u Republici Hrvatskoj. Tradicija koju njegujemo ne znači nužno da odustajemo od promjena. Naš vrtić u svojih 63 godine doživio je brojne promjene. Mijenjao je djecu, promijenio je djelatnike, prostore pa imena. Promjenu imena Ana Vojnović promijenio je u ime Petrinčica. Rastao je u broju skupina. Kad smo se vratili nakon rata, ovdje se brojalo 6 skupina, sad ih brojimo 18. Do promjene se mjeri i u načinu rada, od krutih kurikuluma do modernog pristupa usmjerenog na dijete. Koristim prigodu prije svega zahvaliti vama, dragi roditelji, na partnerskoj suradnji i na ukazanom povjerenju. Koristim prigodu zahvaliti i gradu Petrinji na svim ovim godinama potpore, podrške i obnove svih naših objekata. Zahvaljujem se i svim našim gradskim ustanovama i firmama koji svojom suradnjom uplemenjuju naš odgojno-obrazovni rad. A sada bih voljela da nam se i obrati čelnik grada, gospodin Darinko Dumbović, i da nam uputi nekoliko riječi. Poštovana ravnateljice, poštovani dragi prijatelji, poštovana djeco, roditelji, tete, svi koji ste ovdje večeras nazočni, ja sam prije svega sretan deda gradonačelnik, zato što nastojim artikulirati upravo kroz svoje unuke sve one probleme koje grad Petrinja ima. I sada sam se prisjetio ovog trenutka kada sam preuzeo odgovornost za grad Petrinju,
Vjerujte mi da sam drugi dan bio u vrtiću u Dunjićevoj gdje me je dočekala bivša ravnateljica gospođa Pucović, gdje je bilo jedno desetak kanti gdje je prokišnjavao i gdje sam vidio da nemamo elementarne uvjete za našu djecu. Dao sam odmah nalog i rekao sam da grad Petrinja sigurno će imati bolju budućnost za našu djecu, jer smatram da u ove 63 godine mogu samo reći jedno veliko hvala svim generacijama, svima koji su dali i lupili temelje pedagoškog pristupa i mislim da smo tu stavili točku na i. Postati danas grad prijatelj djece nije bilo mrtvo slovo na papiru. Trebali smo mnoge formulare ispuniti i investirati u našu djecu. To je strategija grada Petrinje, to je strategija mene kao gradonačelnika. I kada se sad trebamo prisjetiti što smo sve napravili, da je bliže 6 milijuna kuna uloženo u Dunjićevu, da je u ovom vrtiću u centru grada negdje prije, možemo reći par mjeseci ili dva mjeseca, završeni radovi energetske obnove, 3 milijuna kuna, da završavamo u roku 3 mjeseca vrtić u Češkom selu koji će biti preko 6 milijuna kuna, to je 15 milijuna kuna. 20 milijuna kuna će biti uloženo i kroz sljedeću godinu, uključujući da moramo završiti Češko selo, ali moramo još završiti mnoga igrališta, a ono što nam je stvarno ambicija da kupimo vrtić koji je sada u Kotvi, koja je ogromna investicija, međutim grad treba imati taj vrtić i onda smo zatvorili cjelinu koju moramo dati svima do znanja da ni jedno dijete više nije neupisano u vrtić. Evo, to je naš krajnji cilj. Ja se zahvaljujem prije svega i tatama, i mamama, i dedama, i bakama, svim generacijama koje su imale i imaju snagu svoje mukotrpnosti, što su čekali da mi kao grad imamo takve krasne projekte za budućnost naše djece. Evo, i neka vaš rođendan koji me podsjeća na moje godine, a to su 63 godine. Ja slavim skupa s vama i nastojat ćemo svaki rođendan proslaviti u značenju i inspiracije svega onoga što nam mora biti prije svega, a to su naša djeca, djeca koja sigurno mora imati svoju perspektivu, uz pedagoški pristup i sve ono što moramo i staviti u budućnosti na svoje noge. Hvala vam lijepo i nadam se da će nam naša djeca biti definitivno vječita inspiracija da napravimo svake godine novu investiciju i da budemo bolji ljudi. Hvala. Hvala cijenjenom gradonačelniku i našoj ravnateljici na ovim upućenim riječima, a sada više nećemo duljiti. Vrijeme da upoznate naše male izvođače i njihove odgojiteljice. Pa za početak molim vas jedan veliki aplauz za skupinu Sovice iz objekta Izvor i odgojiteljice Vesna Brebrić i Helena Ilijević. Evo, stižu. Može sad još jedan put. Nije ovo lako stati pred ovako veliku publiku. Sljedeća je skupina Pčelice iz objekta Slap i odgojiteljice Dijana Plevanč i Ana Marija Josić. Hvala. Stiže nam i skupina Žabice iz objekta Izvor i odgojiteljice Nada Kolić i Ilka Dumbović.
Zatim skupina Tratinčice iz objekta Duga i odgojiteljice Vlasta Dadić i Ivona Šeperac. Molim pljesak za skupinu Bubamare iz objekta Kapljica i odgojiteljice Tatjana Popović i Katarina Kirin. I na kraju skupina Zvijezdice iz objekta Slap i odgojiteljice Slavica Cerjak i Jelena Fijala. Poslušajte sada svi himnu našeg vrtića uz glazbenu pratnju na klavijaturama Dalibor Pucović, a na gitari odgojiteljica Vesna Brebrić. Slobodno i zapjevajte s nama. Sada, dok se naši izvođači pripreme za svoje točke
imat ćete priliku vidjeti i čuti pjesmu čiji je tekst napisala naša odgojiteljica Ivana Beriša, a skladbu svima nam poznate pjesme Životni je siv koju u originalu izvodi Mija Dimšić. Pjesma govori o beskrajnoj mašti, trudu i ljubavi koje odgojiteljice ulažu svakodnevno u svoj rad s djecom. Vjerujte, to je najbolji posao na svijetu. Ako pitate me što li je moj san, reći ću vam to je igra cijeli dan. Samo igra, samo smijeh i najdraži prijatelj. Tako je to kada si odgojitelj. Ponekad sam princeza, ponekad kraljica. Nekad dobra vila, nekad graditeljica. Tugu ja ublažit znam i pobjedit svaki strah. Samo teta ima taj čarobni prah. Kada radiš to što voliš i to radiš svaki dan, onda život ti je ispunjen i radostan. Pišeš priče, pjevaš pjesme, plešeš kao klaun baš. Ma najbolji na svijetu posao je naš. Kada radiš to što voliš i to radiš svaki dan, onda život ti je ispunjen i radostan. Pišeš priče, pjevaš pjesme, plešeš kao klaun baš. Ma najbolji na svijetu posao je naš. Moje krilo kao kuća veliko, najutješnije mjesto na tom svijetu velikom. U njemu mjesta baš za sve, malene i velike, naše dječake i djevojčice. Hvala. I evo, vrijeme je da krenemo s našim programom, onaj glavni dio zbog kojeg smo ovdje. Vrijeme je da sada vidite što su to naši mališani i odgojiteljice za vas pripremili. Na pozornici nam je skupina Zvijezdice. Leona, dođi, predstavi svoju skupinu. Mi smo Vesele Zvijezdice. Volimo...
reci pjesmu. Rade. Volimo sve što vole mladi. Veseli muzikaši. Cili, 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 cili.
Slobodno ih ispratite skroz sa pljeskom, zaslužili su. A sada nam stiže skupina Tratinčice. Djevojčica Leona uskoro će stići i ona će nam najaviti njihove točke. Leona! Pljesak, molim. Mi smo skupina Tratinčice, volimo glumiti, plesati i pjevati, a to ćemo vam danas i pokazati. Pa naumio si biti žočista, pa kao se svima da to ne važi.
hoće. Evo ti prije to, ima mnogo djece, obrati se njima. Djeco, vidjeli ste kako sam prošla sa pokušnjom žensoće? Objavite mi da nećete biti zločesti. Sad se su sam braći ježići. Ježići, zato se veselimo i igramo. Molim pljesak, malo treba hrabrosti ovoj drugoj skupini. Pozdravite tratinčice. Ajde, ajde, možete vi to i bolje. A sada nam stižu bubamare. Čime će nas oni zabaviti, reći će nam Roko. Dođi, Roko.
Mi smo skupina Bubamale i danas ćemo vam ispričati priču Djeti Lepa i otpjevati, otplesati Ja posijah lepu. Posijah repu, repu, žena veli mak. Ja posijah repu, repu, žena veli mak. Haj, haj, ženo moja, neka bude volja tvoja. Haj, haj, tiki tak, neko trepe bude mak. Sijalo je sunce, sunce, žena veli mrak. Sijalo je sunce, sunce, žena veli mrak. Sunca bude mrak, lovio sam ribu, ribu, žena veli rak. Lovio sam ribu, ribu, žena veli rak. Haj, haj, ženo moja, neka bude volja tvoja. Haj, haj, tiki tak, neko od ribe bude rak. Ljubio sam curu, curu, žena veli brak. Ljubio sam curu, curu, žena veli brak. Haj, haj, žena moja, neka bude volja tvoja. Haj, haj, tiki tak, neko od žene bude vrag.
Bravo, Vuba Mare. I dok nam Vuba Mare lepršaju s pozornice, a pa moramo pozdraviti mame, da. Sada će nam dozujati pčelice, a što su oni uvježbali, reći će nam Tin. Dobar dan svima, mi smo vrijedne pčelice. Volimo se igrati, pjevati i družiti. A i znamo sva slova abecede, a i pokazat ćemo vam kako biti sretan. Pa poslušajte. Ciao.
sreća je sretna, sretna kada se dijeli, kada, kada se daje, se daje i kada se želi. I zato sreti, sreti, sreti neka s nama budu svi, sreti, sreti, sreti veliki i maleni, zeleni i žuti, crni, bijeli, crveni, neka svako sreću usreći. I zato sreti, sreti, sreti neka s nama budu svi, sreti, sreti, sreti veliki i maleni, zeleni i žuti, crni, bijeli, crveni, neka svako sreću usreći. Bravo pčelice. A sada je red da nam i žabice pokažu što znaju. Dođi Jakove i reci nam nešto o svojoj skupini. Mi smo djeca vesela i skupina žabice. Igramo se na bakrom tepihu u kutiću. Idemo se igrati. Yeah.
I evo, na samom kraju vrijeme je da nam i sovice pokažu što znaju. Lara, dođi i reci nam nešto o vašem nastupu. Molim pljesak za Laru. Mi smo grupa sovice, pa ćemo samo jedan dio pokazati. Sovice, dođite! Može još jedan pljesak ohrabrenja. Evo, kada se radi sa djecom, uvijek dođe i do takvih nekakvih malo situacija, pa za hrabrost, za trud. Hvala na strpljenju. Koliko tebe šati, kaže da će ti da uši. Ruke gore, čučni, redi tjelesni, nam ne da mira. Teta sada priča priču, zvuči slike, tu se roje. Za dojmove nakon štiva čekaju na svedre boje. Jedna crta, drugo reže ovo, šuškovo nas kaže.
sjetio se neko mačke skutru spas. Kotke velike, male, srednje, slagalica preko glave. Sve se njiše, sve se miće, male glave djela prava. Zašto vjetar nema krila, zašto zadrek se ne kaže? Veliki smo pa smo mali, ko koga sada tu može? Edu da me to veko hvato, teta tajna. Stiže ručak, ajmo djeco, ručice sada treba prati. Tišina se sobom širi kada je vrijeme. Čekaju nas nove tvore kada odmorimo malo. Mrav je vjedan, lipa pliva, konje djonga ružera. Soba skače, koka nosi s tobom sajmo. Dan je prošao, ja trenutka. Kaj tičiće u letu. Svakoj tjeti najljepši ovaj posao na svijetu. Thank you.
Evo, s nama su večeras naši specijalni gosti, naši omiljeni duet, Igor Dora Lovreković, pardon, i Igor Pavleković, koji će s nama otpjevati našu najdražu pjesmu Mali grad Petrinja. Veliki pljesak za Sovice i njihove goste. I evo, draga publiko, došli smo do samog kraja priredbe kojom smo proslavili rođendan našeg vrtića. Hvala vam na dolasku, podršci, strpljenju. A mi sada nastavljamo sa učenjem pjesmica i igrokaza plesova i recitacija kako bi vas i iduće godine okupili u ovako velikom broju. Hvala vam. Doviđenja, dogodine.